Posljednje ovogodišnje Lina Višebojac održano u Koprivničkoj školi Đuro Ester na najljepši mogući način zaokružio prvi dio šeste sezone ovog zajedničkog projekta Podravke sportskih novosti HT-a. Gotovo 850 učenika dočekalo je Lina Medvidića i njegove goste, sportaše Zorana Primorca, Sandru Paović, Marija Gregurinu i Juricu Srbiša u uzavrloj atmosferi sa stotinama poruka na šarenim transparentima, sa licima koje su uz najveće osmijehe na svijetu krasili crveno-bijeli kvadratići, cvjetići, srca, leptiri. S obzirom da je njihova sportska dvorana premala, učenici osnovne škole Đuro Ester, pojačani gostima iz škole Poturen i dječjeg vrtića Trtinčica, preselili su se u susjednu dvoranu srednje škole, koju su pretvorili u raspjevanu zelenu livadu. Naime, za ovu su priliku svi učenici i nastavnici obukli službene majice škole, čija zelena boja potvrđuje naslov Eko škole, s kojim se diče već nekoliko godina. Zelenilo su obogatili šarenilo maski i transparenata, pa je gledalište oživjelo na nezaboravni način. Mali zeleni stalno su skakali, plesali, navijali, pljeskom i pjesmom pozdravljali uspješne nastupe svojih kolega. Kako onih u kulturnom dijelu programa u kojem su zabljesnuli školski zbor, plesna skupina Olala, plesna grupa Alfe i pjevačice Anela i Lucija Đerek, tako i izazivači sportskih gostiju Emilija Grobenskog, koji je u meču sa Zoranom Primorcem pokazao talent za stolni tenis, te Luku Kuzmića, koji se hrabro suprotstavio nogometašu Slaven Belupa Mariju Gregurini. Velikim pljeskom nagradili su i autora najboljeg rada na temu Svijet po tvom Antonija Međurečana, te Marka Katinčića, koji je između brojnih odličnih maski izabran za najoriginalniju. Naravno, najviše su slavili pobjednike Višeboja. To su Marija Koren i Matko Zirdum, učenici 7. C razreda, koji su neizmjerno razveselili svoj razred, ali i roditelje koji su zajedno s članom uprave Podravke Krunoslavom Bešvirom i njegovim suradnicima i koprivničkim gradonačelnikom Zvonimirom Mršićem pridružili se ovom nezaboravnom događanju. Marija i Matko su se morali dodatno pomučiti da bi stali na pobjedničko postolje, jer su na kraju regularnog natjecanja imali po 130 bodova kao i njihovi kolege. Matko je zaigrao košarku s Lukom Perko iz 8. razreda i bio uspješniji, a Marija je u izvođenju rukometnih penala nadmašila Stelu Trešćec, Ivanu Kolarek i Viktoriju Čehok. Trenirate neki sport ili? Da, ja nogomet. Ples. Što sad razmišljate dok ste pobjedili? Što vam se čini? Da li je to nešto drugačije u vašem životu? Pa da. Ne znam, da. Pa isto. A što ako pobjedite u finalu, gdje se vidite? Pa mislim da će mi to dati dodatni poticaj da budem još bolji u sportu i tako. I vidjet ću, znači, onda Španjolsku, to će biti jako zabavno. Da, tako i meni isto Španjolska. Ja bi išla to. Uz odlične navijače i male Višebojce, poseban pečat koprivničkom Lino Višebojcu dali su i sportski gosti. Zoran Primorac pokazao je djeci kako se uz upornost i sportski život može dugo opstati u vrhunskom sportu. Nogometaš Mario Gregurina i Jurica Srbiš, nekadašnji učenici osnovne škole Đuro Ester, pokazali su da dobre ocjene i karijera mogu ići ruku pod ruku, a posebno emotivan bio dolazak Sandre Paović, koja je svojim primjerom posvjedočila da se snagom volje, ustrajnošću i uz potporu dobrih ljudi može postići nemoguće. Njihove priče zauvijek će ostati urezane u dječje duše. Pa Čokolino mi pomaže od mojih malih nogu i nisam ga se odrekao. Koklina sam stvarno obožavao Čokolino i dan danas ga volim i stvarno kući je svaki put borba. Ko će prvi pojesti Čokolino kući? Koliko ti je značilo da je danas s tobom ovdje bila i Sandra Paović? Pa jako puno. Ja mislim da Sandra može biti primjer svima kako se treba boriti, kako trebaš imati sportski duh kad te zadesi tako jedna velika nesreća. I Sandra je stvarno moj heroj i ono, super da je tu s nama, super da je među djecom, među sportašima i njoj će biti lakše, a i svakom slučaju bit će super primjer mlade djece. Sandra, danas ti nije osmijeh silazio s lica, zašto? Pa sve oko sporta, meni je odmah osmijeh bude na licu i ova pozitivna energija je prešla i na mene i baš mi je ovo trebalo, bilo je stvarno fantastično. Što ti se najviše dopalo, što ćeš dugo nositi u srcu? Pa ne znam, cijela ova priredba da tako svi su pozitivni, da se raduju tako malim stvarima i stvarno ovo je trebao biti primjer izvan školskih i školskih aktivnosti, da bude više ovakvih priredbi, zato što mislim da je to fantastično i za djecu, a i za sve okolo, oko djeca. Dečki, kako se bilo vratiti u svoju staru osnovnu školu?
Pa mislim fenomenalno, jedan fenomenalni doživljaj i drago mi je što sam bio prisutan i bio dio ovog spektakla. Ovo je definitivno za klince spektakl. Pa jako lijepo prisjetiti se s ovih starih nastavnika i sve tu djecu, neku novu, vidjeti neke klince i to stvarno lijepo je bilo. Da treba promovirati sport čim više i stvarno super. Pozitivna atmosfera jako i odlična. Što vam se posebno u vašoj školi Đuro Ester urezalo u sjećanje? Čega se najradije sjetite? Pa najradije se sjetim likovnog i tih satova gdje smo ni bili baš dobri i tak to, ali svega, manje više svega. Pa meni isto više manje bilo odlično u osnovnoj školi zbog društva, jer mislim to su najljepši dani daleko od svega ostaloga, a što se predmeta tiče, naravno osim tjelesnog, moram izdvojiti zemljopis jer je ovoga profesorica stvarno izdvajala puno vremena za nas.